svojih obveza i vi svojih, i mi i ja svojih, i mi svojih. Nismo možda baš svi u prilici često ni da se susretemo, a vi ste skupina ljudi koja zaslužuje našu pozornost, jer ja to nemam se šta nikomu uzivati, jednostavno to tako, nosite teret razvoja našeg grada Širokog Brijega, pa možda i šire. Tako da, uistinu, želim zahvaliti ovom prilikom vama, gospodarstvenicima, na svemu onom što ste do sad uradili za Široki Brijeg, a koliko vidim, a vidim, imam i podataka da ste isti dalje na dobrom putu, da je trend vašeg rada i uspjeha naravno i dalje dobar, pozitivan. Nećemo ga mjeriti, nije bitno. Bitno je da kola ne idu nizbrdo, da kola idu uzbrdo, jer to je garancija za opstanak ovih prostora i Širokobriježana i naroda u potpunosti u cijelosti u ovoj državi, jer bez razvijenog gospodarstva naravno i sve ostalo neće ići. Večeras ovdje ćete imati uobičajeno nekakve prilike i čuti malo o nekakvim projektima o kojima se bavimo mi i nekim podacima, naravno, i što je svakako i cilj. Mi u institucijama pokušavamo da pratimo vas, a nije lako. Vi uistinu imate jedan ubrzani razvoj i rast, tako da zbog zaostataka koje smo mi naslijedili, teško je uspostaviti tu ravnotežu i pogotovo da idemo korak ispred vas, što bi i trebalo, pogotovo kad je u pitanju ove projekte tipa komunalne infrastrukture. To je glavni naš posao, time se i danas uglavnom i bavimo. Ali evo, imamo i uspjeha i što se tiče rješavanja tih komunalnih problema u Širokom Brijegu, ide se i tu dosta solidno, mogu reći, tako da nadam se da dolaze neka vremena kada će ovi naši mladi i gospodarstvenici mladi, i to će nas ovdje posebno pozdravljam i ističem, da vidim da ima dosta predstavnika iz gospodarstva, mladih ljudi, što je dobro, da mlađi ljudi preuzmaju taj teret i nadam se da će oni u budućnosti ono što možda mi nismo i uspjeli, da će uspjeti urediti onako kako to zaslužuje današnje vrijeme. Ovo je vrijeme 21. stoljeća, tako da zahtjevi današnjeg standarda i gospodarstva i života uopće zahtijevaju od svakoga puno više možda nego prije 50 godina, kad je život bio na jednoj puno nižoj razini što se tiče standarda. Tako da danas mi od informatike koja nam pomaže, ali svakako i zahtjeva, a to danas uporabe sredstava prijevoza i tako dalje, zahtijevaju i bolje puteve i tako dalje. A naravno, da bi mi osigurali da ljudi mogu razvijati i svoja gospodarstva i svoje obitelji, pogotovo u sredinama tamo gdje su možda rođeni, da ne kažem da su to ruralne sredine, jer nema potrebe danas da se zbijamo ovdje u
na ovaj uski prostor i da stvaramo gužvu, jer ako stvorimo te uvjete, ljudi će ostaviti tamo živjeti gdje se mogu, gdje se može i živjeti pa i gospodariti, ali pod uvjetom da evo, osiguramo te preduvjete, osnovne preduvjete, a to je pitanju, kad je u pitanju ove komunalne stvari, pitanje vode, pitanje puta itd. Mi se trudimo, ja se nadam da niste naišli na nekakav velik otpor što se tiče administracije. Ja otvorno mogu reći da srpska administracija, da je ona uvijek i bit će uvijek sporija od vas, ali nadamo se da će i cjelokupno društvo se uređivati i prilagođavati vama, a i mi koji radimo evo, u tim upravama ćemo se truditi da ne budemo, da budemo vam na usluzi, da što jednostavnije i brže dođete do evo, svega, svih godinih administrativnih problema koje imate da lakše rješavate. Ja osobno mislim da nisam to želio baš da se previše, da ste se nekak imali zapreka posebni, ali evo, trudimo se i da smo vam na dispoziciji u svaka doba kad god i šta god zatreba. A ja se isto mogu zahvaliti i vama što ste rekao u početku, jer vi to zaslužujete. Zaslužujete da potpori cijeloga tereta društva i gospodarstva i sporta i kulture i svega ostaloga. Evo, ja ću još jednom zahvaliti vam svima na dolasku večeras ovdje i mislim da je ovo već je postalo tradicionalno, da ćemo i buduće i naravno prema potrebi se kad god treba i okupljamo se pojedinim društvenim događajima. I zaželim vam uspjeha, prvo redu zdravlja, evo nadamo se da ova korona će proći, da će proći i da ćemo nastaviti zajedno postizati bolje i još bolje rezultate i stvarati uvjete da ovi naši mladi koji nažalost evo, u cijeloj našoj povijesti su imali, ljudi se odlaze s ovih prostora, a što bolje odlaze pa čak da stvorimo uvjete i da se ovi pojedini koji su otišli da se danas sutra i vrate. Smatram da nigdje nema ljepše živjeti nego ovdje i jako taj razvijeni i taj bogati svijet nudi svega i svačega, ali ako ćemo preživljavati, radije ću preživljavati ovdje u našom širokom vijeku, našoj Hercegovini, negdje po Frankfurtu, Münchenu i tako dalje. Evo, čuli večeras da se ugodno osjećate i da uvečer na neki način provedemo u jednoj ugodnoj atmosferi i do, evo, do viđenja, želim vas tako dobro živjeti.